I ovaj vikend pun je zbivanja u trgovačkom centru Porta Nova. Kao i uvijek sve se vrti oko obitelji, jer Porta Nova obiluje sadržajima za svakog člana obitelji, koliko mala ili velika ona bila. Najmlađi su naravno uvijek u prvome planu. Tako je i već nadaleko poznata bolnica za medvjediće preselila u Porta Novu. Svrha toga je u biti da se djeca prestanu bojati doktora, zato što smo u više navrata vidjeli da se oni boje, čak i roditelji potaknu to kao neki strah, kao ićeš kod doktora ako ne budeš dobar, tako da mi njima pokušamo približiti to da injekcija ne boli, da je stetoskop, posluša samo medu, da neće ozlijediti ni njih ni medvjedića. To je prije inače bilo uvijek na Trgu Slobode, ali sad ovako da i druga djeca imaju priliku doći, nije pod radnim vremenom, roditelji ih mogu dovesti subota i eto, više djece će doći i prestati se bojati doktora. Poznato je da medvjedići i lutkice oboljevaju od raznih bolesti i da im se štošta zna dogoditi. A što je sa tvojom bebom? Ništa. Ništa nije. A čekaj, a zašto si onda dovela kod doktora? Bolesna je. A zašto je bolesna? Pa što joj se događa? Davide kad je on bio u hladniku, Davide bacio medu, pa se udario na uho. I sad ga boli uho? Da. I hoće mu doktorica pomoći? Da. Slomio je ruku. Slomio je ruku, pa kako je slomio? Pa pao je. I što su mu sad napravili ovdje? Stavili smo mu zavoj. Hoće mu to pomoći? Osim bolnice za medvjediće, ovoga vikenda u Porta Novi smo sreli stare znance, ekipu radionice Mali majstor, u kojoj su mali majstori ponovno imali priliku iskušati svoje drvodjelske vještine. Prije mjesec dana smo odradili prvu radionicu, radionica je pokazala veliki uspjeh, djeca su opet došla, Porta Nova je to prepoznala kao kreativnu, pravu radionicu gdje djeca mogu stvarno, vrlo jednostavno, vrlo lagano, uz vrlo kratak rok sami sebi nešto napraviti, da su sigurni od ozljede i da to mogu nositi doma. Najmlađi su definitivno uživali izrađujući od drveta najčešće svoje kućne ljubimce. Ma što praviš? Mačku. A zašto baš mačku? A volim ih. Jel teško to? Nije. Ti što praviš? Kikija, svoju mačku. A zašto baš to? Zato što je to moj mačak, Kiki. I jel teško? Nije malo teško. Ali ti se sviđa raditi na strojevima? Jako. Roditelji su ih bez straha prepuštali kreativnim užicima, s obzirom da su strojevi potpuno sigurni za korištenje. Strojevi su vrlo jednostavni, rade na 12 volti, a pilica je taj kratak kod pilice ne dozvoljava da kožu poreže i onda tako da djeca od 4-5 godina mogu bez ikakvih problema na njima raditi. Obitelji uvijek dođu na svoje u trgovačkom centru Porta Nova. Igraonica Twister mjesto je na kojem vrijeme ne postoji, jer izbor zabave i igara je toliki da sve isprobati i ne stigne se u jednome danu. Ali sati koje najmlađi provedu u igri u Twisteru, njihovi roditelji iskoriste kako bi ih odjenuli i opremili, primjerice u trgovini Magic Baby. Vikend naprosto ne bi bio vikend bez Porta Nove i njezinih zabavnih gastro i shopping sadržaja, a po teškom i sparnom vremenu ništa nije ugodnije od šetnje dugim Porta Novinim ulicama. Vidimo se u šetnji.